Dobro vam jutro iz mirnog Šibenika, noćas mirnog Šibenika, kako nam kažu nakon svakodnevne komunikacije, pa možemo već reći i naši prijatelji u Županijskom centru 112. Minute našeg današnjeg druženja posvetit ćemo šibenskim i pridruženim im plesnim entuzijastima. Povod je izložba plesnih fotografija u Šibenskoj gradskoj knjižnici. Riječ je zapravo o svojevrsnoj retrospektivi rada Osnovne škole za balet i suvremeni ples, jedine takve u Šibensko-kninskoj županiji, pa i malo šire. Osnovana je prije 3 godine pri Osnovnoj školi Jure Dalmatinca, nepune 3 godine, ima 5 razreda s 40 učenika i već niz zapaženih nastupa u Šibeniku i Zagrebu, gdje su i snimljene fotografije predstavljene na izložbi. Jedina škola za plesnu umjetnost u Šibeniku i cijeloj županiji osnovana je i djeluje pri Šibenskoj osnovnoj školi Jurija Dalmatinca. To je 4-godišnji program koji je točno definiran planom i programom ministarstva. Recimo u prvoj godini vi imate 4 sata suvremenog plesa, 2 sata klasičnog baleta, 1 sat glazbe i 1 sat ritmike. U drugoj godini se taj program još proširuje sa izbornom nastavom klavira, da bi u 3. i 4. godini učenici imali 10 sati redovne nastave. Uz fotografije s dosadašnjih nastupa, na otvorenju izložbe i dašak plesnog nadahnuća mladih Šibenčanki, kojima je pokret u ritmu glazbe životni suputnik još od ranoga djetinjstva. Stoga su otvaranje škole dočekale s oduševljenjem. Tamo mi se sviđa što imamo zaista dobru učiteljicu, koja nije baš tako ni stroga ni ništa, lijepo nas nauči. I zapravo meni se sviđa što ja sad tamo mogu i slobodno plesati i nešto naučim. A hvaljena učiteljica s diplomom Kanadske plesne akademije i istaknutom međunarodnom plesačkom karijerom ističe da su upravo poticanje slobode plesnog pokreta i kreativnosti, a ne tehničke virtuoznosti, glavni ciljevi njihova rada. Bila je namjera da se kreativno otvori i da se djeci dočara da je suvremeni ples jedan svijet mašte, jedan svijet kreativnog izražavanja u kojima one mogu same reći što misle, što osjećaju, kako doživljavaju svijet. Djeca pokazuju, izvlače se iz njih toliko fine, sofisticirane, meke kvalitete. Ne mislim samo na estetiku pokreta, nego mislim na kvalitetu izražajnosti, na dušu njihovu, na to mislim laičkim rječnikom, i to je ono što u nekim slučajevima ostajem apsolutno zapanjena na satu. Zapanjeni su dosadašnjim rezultatima i inicijatori osnivanja Osnovne škole za balet i suvremeni ples, pa već kuju novi plan u Šibeniku utemeljiti i srednju plesnu školu. E, za taj pothvat neće biti dostatan samo entuzijazam osnivača škole za balet i suvremeni ples, već i financijska i druga potpora lokalne zajednice, ponajprije grada Šibenika. A za kraj, evo, 2 dana unaprijed upućujemo rođendansku čestitku Nacionalnom parku Krka. Naime, naša riznica prirodnih fenomena, ali i kulturno-povijesnog blaga, u subotu 24. siječnja slavi 30. obljetnicu osnivanja. Taj će dan svim posjetiteljima ulazu u Nacionalni park Krka biti besplatan. Evo, s ovom najavom i pozivnicom pozdravljamo vas svi iz Šibenika do sljedećeg tjedna.